Znate onaj zamak na brijegu? Naravno, Ružica grad. Ne, baš se tak zove zamak na brijegu. Ne pojma u čemu pričate. Majmo. Gdje je tako dosadno. Voljela bih otputovati negdje i upoznati nove ljude. U pravu si. Baš bih volio vidjeti Mjesečev grad, žutu rijeku, crvenu ženu, Valungrad, Peregrinu i Pipu. Onaj gospodin Tomas je baš fora lik. Čega sve ima u toj trgovini. E, a neki kažu da je on zločesti vještac. Daj, dosta je. Stalno izmišljaš neke likove i mjesta. Pa ti kao da pričaš bajke. Pa dobro jutro. Pa to i je iz bajke SPRL. E, pa to ti je već neka druga priča. Thank you.